Pozdrav svima. Ako ste pratili moj blog, onda vjerojatno znate koje su 3 najpoznatija internet pretraživača na svijetu. Danas ću se osvrnuti na jednu značajku drugog najpoznatijeg pretraživača na svijetu, a to je Microsoft Bing. Microsoft Bing ima jednu zanimljivu značajku koju mnogo ljudi ne koristi, ali evo danas ću se osvrnuti na nju. Pa evo, kliknuo sam na Microsoft Bing, dakle bio sam na svom blogu, ali možete iz Google upisati Microsoft Bing. U svakom slučaju, dakle to je pretraživač od Microsofta. Kliknuo sam na Bing i sada vidite ovdje profilnu sliku i vidite ovdje neke bodove i piše Microsoft Rewards. Kliknut ću na Microsoft Rewards i otići ću na View Dashboard. Zašto vam danas govorim o Microsoft bodovima? Zato što su zanimljivi, dosta ljudi ne zna vjerojatno za njih, a možete ih koristiti na način da skupljate ih pretraživanjem Microsoft Binga. Dakle, vi kad koristite Microsoft Bing, vi u stvari skupljate bodove. Također možete, vidite ovdje opciju Refer and Earn. Znači, vi možete u stvari preporučiti Microsoft Bing svojim prijateljima i na taj način možete povećati bodove. A šta s tim bodovima? Pa možete ih donirati udrugama, možete ih koristiti za nagradne igre i tako dalje. Tako da u svakom slučaju ovo je jedna zanimljiva značajka koju vam preporučujem. Ako vas zanimaju ovakve teme, pretplatite se na moj YouTube kanal i vidimo se u sljedećem videu. Što se tiče samih Microsoft bodova, zaboravio sam vam reći, dakle, možete ih koristiti za nagradne igre, za sudjelovanje u nagradnim igrama, darovne kartice. Meni su osobno najzanimljivije ove dobrotvorne donacije. U stvari se vaši bodovi onda mogu pretvarati kasnije u novce i to je meni osobno najzanimljivije. Pa evo, primjer kako možete udrugama poslati i ostaće vam zabilježeno, evidentirano. Tako da evo primjer sad, znači simbolično je donacija Astronomskom društvu Višnjan, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Vidjet ćete popis udruga i moći ćete onda poslati udrugama svoje bodove koje ste zaradili na internet pretraživaču, surfajući Microsoft Bingo. Pozdrav!